Ćao! Niko me ne primećuje! Sedite tu, dođite, ovdje se skupiti do nas. Odi sad, tu si. Halo. Nikola, ti si već Sedite ovdje, nema veze, može i dva puta. Nema, tako može biti. Ovdje, Ivo, a ti stani ovdje sa njihove glave pa se dosloni na ovo ovako. Sonja, ti pored nje. Tako. Vam ti da ti priđi. Andrija! Ole, slika se se kao zombi! A ja sam se slikao sa Ivom. A dala se! Ajde, kući, kući, ništa biti. Ne ideš da ti A ideš na... Tu, ajde. Ma kako da ja bijem? Ti me slika! Slika! Ajde,
skoči se. Lazar je ovo, Ja ubijek dok ćeš skočiti i ti ćeš staviti. Neću ti na. Ja ubijek. Dok ćeš skočiti